Faks pruža super prilike i mogućnosti svim novim studentima. Stavljaju znanje studenta na prvo mjesto stvarno i uvijek pružaju više mogućnosti. Fakultet u sklopu studiranja ima puno terenskih nastava za sve smjerove i profesori su odlični. Uvijek su tu da pružaju pomoć kome god treba. Menza je jako blizu, to je odlično. Fakultet je na super lokaciji, nije usred grada da bi bilo uvijek gužve ili nečega. Tu smo kraj Maksimira, savršen je ambijent. Kogod završi ovaj faks ima velikih potencijala. Hrvatska ima jako veliku površinu i stvarno bi to trebalo iskoristiti najbolje moguće, ali naravno da se ne uništava previše naša priroda. I moglo bi se tu i naravno izvoziti i veliki novci se mogu zaraditi.